Borili su se za svoju zemlju, a sada vode svoju ličnu bitku. Vojnici ranjeni na prvoj liniji suočavaju se sa dugim oporavkom. U potpunosti se sjećam kako sam pogođen, kako sam pao. Nisam osjećao noge i vidio sam mnogo krvi. Ova bolnička jedinica u Kijevu služila je za liječenje žrtava moždanog udara. Njena svrha promijenila se kada je izbio rat. Ovaj dio bolnice nekada je imao 30 kreveta, ali zbog rata kapacitet je povećan na 50. Od toga 41 zauzimaju oni koji su bili u vojsci i ranjeni su u borbama. Vitali je ovdje 2 mjeseca. Dobrovoljno se prijavio u vojsku kada je počeo rat. Jedinica mu je bila pod artiljerijskom vatrom. Geleri su ga probili i izazvali unutrašnja i oštećenje kičme. Nije mogao hodati kada je stigao u bolnicu, ali pojavili su se znaci nade. Moći ću opet hodati. Doktori su veoma dobri. Osjećam i mičem noge. Možda ću za 2 sedmice moći sam hodati. Većina zdravstveno napreduje, svakodnevne sesije u teretani pomažu, međutim sporo je to, bolno je, ne samo fizički. Vladislav je ustao da me pozdravi, značajan pomak za njega. Pogođen kelerima mislio je kako je šteta na tijelu trajna. Rekao sam prijatelju, izgubio sam noge, pogledao me je i rekao, ne, još imaš noge, kakvo olakšanje sam osjetio. Kartinka, ja budu cilim. Zna da kada ga otpuste iz bolnice, počinje za njega pravi izazov. Rehabilitacija će dugo trajati kada izađem iz bolnice, ali nadam se da ću se i u budućnosti osjećati isto, te da ću moći hodati i trčati kao ranije. Igor je direktor bolnice. Doktor je 22 godine. Čitavo njegovo iskustvo i obuka nisu ga pripremili za povrede s kojima se suočavao proteklih 5 mjeseci. U početku je bilo teško. Radili smo 24 sata dnevno. Učili smo radeći. Sada je lakše. Imamo dovoljno znanja za liječenje i rehabilitaciju. Ovi mladići će nositi ožiljke svojih povreda dugo nakon završetka rata. Sjena koja ostaje na cijeloj jednoj generaciji.